situacije i vlada možda predstaviti, što pa naravno da se još uvijek nadamo da on nema takav i da neće imati takav globalni karakter. Mi u klubu zeleno-lijevog bloka odmah smo danas ujutro najoštrije osudili ovaj napad Ruske federacije na Ukrajinu. Zaista smo i šokirani i razočarani ovakvim razvojem situacije, a posebno dakle suosjećamo sa svim građanima i građankama Ukrajine, jer ova situacija naravno da sve nas podsjeća i na onu situaciju koju smo mi proživljavali početkom 90-ih. Ovo je zaista izrazito eklatantan primjer napada na suverenu državu, ja, međunarodno priznatu državu, i ne može se ništa drugo napraviti nego apsolutno takav napad osuditi. Isto tako očekujemo dakle da i Hrvatska i Evropska unija dakle dogovore vrlo brzu humanitarnu i financijsku pomoć za Ukrajinu. Jednako tako očekujemo od naše vlade da odmah prione pripremama koje su potrebne za prihvat izbjeglica. U tom smislu mogu i reći što je neki zaključak sastanka cijele oporbe koje smo danas imali. Dakle, cijela oporba se danas složila da je potreban hitan sastanak Vijeća za nacionalnu sigurnost, da tražimo od premijera da izvijesti sve parlamentarne klubove o zaključcima sastanka Europskog vijeća, te isto tako poručujemo da smo apsolutno složili, dakle, sve oporbene stranke složne su u tome da Hrvatska treba napraviti sve da odmah, dakle, da osnovnu humanitarnu pomoć Ukrajini, i apsolutno smo svi složni oko toga da Hrvatska treba napraviti značajne napore u prihvatu izbjeglica iz Ukrajine. Dakle, jako moram reći da mi je drago kao nekome koji je dugi niz godina upravo radio na pitanju izbjeglica i prava izbjeglica, da postoji jedan tako širok konsenzus da Hrvatska ovaj puta zaista mora imati otvorena vrata za prihvat svih onih civila koji će biti ugroženi ovim ratnim sukobom. Dakle, ono što ćemo nastaviti je naravno kao oporba razgovarati i predlagati ona rješenja koja jesu naravno u kapacitetu Republike Hrvatske i koja su naravno naša očekivanja prema vladi i prema parlamentu, da konsenzualno donosimo one odluke kojima ćemo direktno pomoći građanima i građankama Ukrajine. Imate li nadu da bi se ovo još uvijek mogu na ovome ili da će sada eskalirati? Gledajte, ja, dakle, tu to nije samo pitanje nade, to je pitanje dužnosti. Dakle, dužnost je apsolutno svih međunarodnih aktera i pojedinih država, ja, članica Evropske unije i Evropske unije kao takve, kao i drugih partnera, da rade apsolutno sve što je u njihovoj moći da se sukob zaustavi i da se otvore pregovori. I da se ovo riješi diplomatskim putem i da to bude brzo. Da se ovaj sukob ne prolongira i da se, ne daj Bože, ne prelijeva na širu regiju. Dakle, sve što možemo, sada moramo uložiti u to da se sukob što prije zaustavi i da se što prije uspostavi prekid vatre, a onda naravno i raditi na tome da se stvori održivo mirnodopsko rješenje, rješenje koje će Ukrajini donijeti mir. Dakle, nemojmo se nadati, nego moramo raditi i djelovati u tom smjeru. I u smislu naših izjava i u smislu naših djela. Dakle, sve što trebamo sada je ne eskalirati dalje situaciju, nego kontinuirano pozivati na razgovor i na diplomatsko rješenje ovog sukoba.